U sljedećem prilogu je liječenje duše. Kako kaže zdrav čovjek, ima 1000 želja, bolestan samo jednu. Kako se izliječiti, kako izliječiti dušu, pogledajte u priči koja govori o... Hagiografiji. Hagiografiji. Grafiji. Ne, hagioterapiji. Terapiji. Sve smo krivo rekli. Dokazano je da čovjekov duh ima veliku ulogu u ozdravljenju mnogih bolesti. Hagioterapija je disciplina koju je prije 20 godina utemeljio pokojni profesor Tomislav Ivančić, a teži je ozdravljenju upravo te čovjekove antropološke, duhovne dimenzije. Čovjeka nekako dovodimo u svijest, rekla bih. Kao što čovjek koji je pao u nesvijest na somatskom području, jel tako, pao u nesvijest, idemo ga voditi na hitnu pomoć da ga osvijeste. Tako bih ja izrazila se da i hagioterapija radi. Ona znači budi svjesno stanje čovjeka, dovodi ga u svijest da on svjesno otkriva tko je on, da je on biće u bitku, da je biće u razvoju, da je vrhunsko biće, da je planirano biće. Čovjeku se razgovorom vraća povjerenje u samog sebe, vrijednostima koje ima i život uopće, kaže nam Zrinka Šarić iz Samoborskog centra za hagioterapiju. Onda ga podignemo iznutra. Kad čovjek otkrije tko je on, on se sav podiže. Zapravo čovjek ne živi od tijela i ne pokreće njega tijelo i mišić. O ne, ni živci, o ne. Nego njega pokreće duh. Ta duhovna dimenzija čovjeka je nužno otkriti. Liječimo, naravno, donosimo zdravlje transcendentalima. To je dobrota, istina, ljepota, ljubav. A to čezne svaki čovjek. I on to doživi. Njegova nutrina doista doživi. Preobrazno. Taj doživljaj prihvaćen sam, taj doživljaj ljubljen sam, taj doživljaj dragocjen sam, vrijedan sam. Kad to čovjek doživi, ne treba više govoriti. Tu preobrazbu doživjela je pravnica Marija Picukarić, koja je imala napadaje panike i depresije. Ja sam imala strah, nisam mogla biti sama doma, nisam mogla ući u tramvaj, znači to bilo je gadno. I onda sam nakon tog išla živjeti u Split sama, znači stvarno sam vidjela rezultate tog svega, da sam uspjela profunkcionirati kao ja samostalno. Psihijatar može možda pomoći u liječenju simptoma kad već nastanu, a mislim da hagioterapija mi je pomogla u toliko koliko sam uzroke, znači otkrila sam uzroke tih svojih problema i dobila neku tu, mislim, zapravo izliječila, mogu reći izliječila, mislim da je to bitno. Hagioterapija je pomogla i asistentici u nastavi Nives Gojšić, majci četvero djece. Dogodila mi se jedna životna kriza također, gdje mi se skupilo mnoštvo strahova i krivica i počela sam se osjećati užasno nesigurno, nemirno, do te mjere da nisam mogla biti u svojoj koži. I kroz tih nekih mjesec dana intenzivnog djelovanja ja sam se počela osjećati bolje. Nerijetko hagioterapeuti u više od 20 centara u našoj zemlji i inozemstvu surađuju s mnogim liječnicima. Mogu spomenuti profesora Jakovljevića, koji je vrhunski psihijatar u Hrvatskoj, koji doista surađuje s nama i zna poslati nama svoje pacijente, a mi tako i vidimo onaj dio koji treba odraditi psihijatar, pošaljemo i mi njemu. Dakle, to je jedna dobra suradnja. Potvrđuje to i liječnik Nino Grabovac, koji sam želi postati hagio asistent, te svojim pacijentima po potrebi preporučiti pomoć. Upao sam u jednu depresivnu krizu iz koje sam teško mogao izići. I onda sam krenuo sa terapijom kod liječnika, dobio sam antidepresive i to mi je pomoglo do jedne mjere. Mogu vam reći da mi je gospođa Zrinka toliko pomogla da se već osjećam kako se budim u životu, kako se budi ona želja za životom, želja za napretkom, želja za novim i tako. U ozdravljenju je bitna vjera, ali ona ne mora voditi crkvi, ističe gospođa Zrinka. Ništa se ne mora i to je jako bitno, dodaje. Pomažu ljudima bez obzira na profesije. Obraćaju im se oni koji boluju od anoreksije, schizofrenije, paranoja. Važno je voditi brigu o čovjeku od njegova začeća. Svaki čovjek, naglašava Zrinka Šarić iz Samobora, čezne zatim da se osjeti vrijednim i dragocjenim. U hagioterapiji je važno to osvijestiti. Tada nestaju mnoge bolesti.
ćemo zdravom osmijehom. Vam se. Ovako, široko, široko, zdravi osmijeh. Mislim, svakakav osmijeh je vrijedan, ali zdravi osmijeh je najvrijedniji. Idemo u Čakovec, vidi tamo mali šal.